Kupim ja sebi mobilni telefon u VIP centru po 50% povoljnijoj blagdanskoj cijeni. Dođem kod susjede i hvalim se kako sam ga nabavio po jeftinoj cijeni. Susjeda meni ne vjeruje. Ne vjeruje svojim očima da je to tako jeftino. Ja joj sve objasnim što VIP nudi ovoga Božića i ona meni opet ne vjeruje. Ali kad sam ovaj časopis otvorio i pročitao i o njoj članak o blagdanskom popustu, njoj je zastao dah, ona nije mogla vjerovati, još nije onda, eto. Zato vi, dragi VIPnet korisnici i oni koji ćete to tek postati, vjerujte. Zato vi imajte povjerenja u svoju omiljenu mrežu i još danas otiđite na VIP prodajno mjesto i osigurajte si svoj blagdanski popust uz najbolji mobitel i najbolju tarifu za jako malo novca.